Ukoliko na pješačkom prijelazu saobraćaj nije regulisan uređajima za davanje svjetlosnih saobraćajnih znakova niti znacima policijskog službenika, vozač je dužan da prilagodi brzinu vozila tako da u svakoj situaciji može bezbjedno da zaustavi vozilo ispred pješačkog prijelaza i propusti pješaka koji su već stupili ili stupaju na pješački prijelaz. Vozač je dužan svoje vozilo da zaustavi najmanje 5 metara ispred obilježenog pješačkog prijelaza ukoliko je pješak stupio ili stupa na pješački prijelaz. Vozač koji skreće na bočni put na čijem ulazu ne postoji pješački prijelaz dužan je da propusti pješaka koji su već stupili ili stupaju na pješački prijelaz ili pokazuju namjeru da želi prijeći preko kolovoza. Vozač svojim vozilom ne smije da presjeca kolonu djece, vojnika, pogrebnu povorku i ostalu kolonu koja se kreće po kolovozu. Vozač ne smije da započne precanje ili obilaženje vozila koje se zaustavilo ili zaustavlja rad propuštanja pješaka na pješačkom prijelazu. Na kolovozu sa dvije ili više saobraćajnih traka u istom smjeru zabranjeno je prolaženje vozila koje se zaustavilo ili usporava ispred pješačkog prijelaza da bi propustilo pješake. Vozači su dužni poštivati pravo pješaka, biciklista, jahača, domaćih životinja koji mogu za kretanje da koriste 1 metar širine kolovoza računajući od ivice kolovoza. Vozač koji se kreće mokrim kolovozom u naseljenom mjestu dužan je da prilagodi brzinu kretanja vozila tako da izbjegne prskanje pješaka koji se kreću ivicom kolovoza ili trotuarom. Ukoliko su bilo kojem od navedenih slučajeva pješaci, djeca, nemoćna lica, slijepe osobe koje se kreću uz pomoć bijelog štapa ili psa vodiča, osobe sa invaliditetom koji se kreću invalidskim kolicima ili koriste neka druga ortopedska pomagala, vozač je obavezan da prilagodi brzinu kretanja svoga vozila i da ih propusti. Na raskrsnicama koje su regulisane svjetlosnom saobraćajnom signalizacijom ili znacima koje daje ovlašteno službeno lice, vozač je dužan da propusti pješake koji su već stupili na kolovoz, iako mu je datim znakom dozvoljeno kretanje.